Maja Marinković zaprepastila je čitavu javnost snimkom iz kreveta, dok pored nje leži nagi stetoviran muškarac. Nije poznato o kome se radi. Maja je pokazala njegovu tetovažu krila koju ima na leđima, uz opis Izvini Biki i pesmu Neverna. Maja je također za medije izjavila da je situacija alarmantna između nje i Bilala Brajlovića, dok je njen otac Taki Marinković u potpunom šoku. Bilal se sada prvi put oglasio nakon prevare koju je doživeo. Na svom Instagram profilu podelio je snimak iz filma i scenu zaključavanja velikog kofera na desetine brava uz zagonetan opis. Momak nakon što mu devojka slomi srce, glasilo je u opisu pomenutog videa. Očigledno da mu je javna prevara koju je doživeo teško pala. A kako će se dalje odvijeti situacija, ostaje da vidimo. A šta vi mislite sa kim se to Maja uslikala i da li je to možda dogovor između nje i bilova da bi malo napravili medijsku pompu? Komentarišite ispod videa.